Ako se osjećate ekstra kreativno u ovoj nadolazećoj ljetnoj sezoni, najbolji način da iskalite svoju energiju je na staroj odjeći. Ja volim Bali uzeti staru odjeću i ako imam neki body, odrežem rukave i napravim majicu, tako da ću se danas okušati u jednom takvom kreativnom činu. Bali u svojoj novoj kombinaciji spremna za ljeto.